Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković najavio je početak gradnje Pelješkog mosta do kraja ove godine. Uz to istaknuo je kako naši susjedi iz Bosne i Hercegovine trebaju razumjeti potrebu Hrvatske da spoji svoj teritorij koji je ujedno i europski. Butković je naglasio kako ničim nije ugroženo niti jedno pravo BiH. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije i Regionalna razvojna agencija Dubrovačko-neretvanske županije objavili su poziv za iskaz interesa za sufinanciranje projekata prema programu pripreme lokalnih razvojnih projekata prihvatljivih za financiranje iz ESI fondova. Rok za podnošenje zahtjeva je do 31. listopada ove godine. Sutra se obilježava Europski dan bez poginulih u prometu. S ciljem podizanja razine stanja sigurnosti u cestovnom prometu, policijski službenici prometne policije Dubrovačko-neretvanske u narednom će razdoblju, a osobito sutra, na području cijele županije provoditi pojačane aktivnosti usmjerene sprječavanju prometnih nesreća s najtežim posljedicama, ali i svih ostalih prometnih prekršaja. Otvoren je javni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta za projekt Naukovanje za obrtnička zanimanja. Prijavu mogu podnijeti mikro, mala i srednja poduzeća koja izvode praktičnu nastavu i vježbe naukovanja za učenike koji se obrazuju u zanimanjima u sustavu vezanih obrta i to do 10. studenog ove godine. Najavljujemo kako će sutra zbog neophodnih radova na dalekovodu bez opskrbe električnom energijom biti Mikulić i Poljice i Ilin vrh. Radovi će trajati od 8 do 17 sati. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju o tehnologijama Novi milenij. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.